Napokon je došao i taj trenutak. Nebo će biti prekriveno tamom. Spremi se na drevnu silu kako još nisi vidio. Žrtvujem plazmostroj i svoja 3 plazmena čudovišta. Kako bih pozvao zvijer koja će te uništiti. Dvoračja je moć apsolutno neograničena. Upoznaj se sa svojim stvoriteljem, faraone. S posljednjim čudovištem koje ćeš ikada vidjeti. Egipatskim božanstvom, nebeskim zmajem. Gotov si, Yugi. Pripremi se da osjetiš njegov bijes. Kako da ga zaustavim?